Zrinjski postiže 5:0, s nama je nakon utakmice kapetan Zrinjskog Nemanja Bilbija. Zrinjski je nastavio gdje je stao u prvom dijelu sezone. Nemanja, 4 utakmice, 4 pobjede. Jeste, lijepo je ovako igrati pred ovako lijepom našom publikom, konačno domaća utakmica ovdje u Čitluku, zaslužena pobjeda, hvala im što su nam stvarno puno su nam pomogli i podržali. Crveni karton je ipak, ja mislim, presudio ovu utakmicu, međutim sve zasluge meni i mojim saigračima. Nemanja, danas sa 3 gola protiv ekipe Posušja nastavljaš sa sjajnom golgeterskom formom. Jeste, evo vamo zezadio me bolje, na glavu je mrtva šansa nego na nogu Pramašiću. Šal na stranu, zadovoljan, ali bez ekipe stvarno ne bi to postigao. Već u sredu, nova utakmica, gradski derbi sa ekipom Veleš. Znamo što znači ta utakmica, imamo dosta bodova prednosti u odnosu na drugog, međutim srijeda u 6, nemamo puno ni vremena ni da ovu pobjedu ni da proslavimo, brzo će doći i mislim da ćemo spremno dočekati utakmicu.